Na blogu američkog veleposlanstva u Bosni i Hercegovini je objavljen tekst direktora misije USAID-a i američkog vojnog atašea u Bosni i Hercegovini u kojem on oštro kritizira vlastite zemlje. Navode kako su se osobno uvjerili u njihovu nesposobnost na svim razinama da odgovore potrebama građana nakon katastrofalnih poplava. 4 su mjeseca prošla od prvih poplava, a političari niti imaju kakav plan, niti ozbiljnu ideju koju bi ponudili za oporavak. Žrtve poplava gotovo ništa nisu dobile osim praznih obećanja i izgovora svojih čelnika. Umjesto toga, ti su čelnici brzo iskoristili međunarodnu pomoć da napune vreće kojima pokrivaju postojeće rupe u proračunu nastale kao rezultat njihove politike. Rečeno je na blogu američkog veleposlanstva u Bosni i Hercegovini. Tvrde da su međunarodne institucije od kojih traže preostala sredstva BH vlastima osigurale više od pola milijarde eura pomoći, od čega je samo 100 milijuna iskorišteno u te svrhe. Istodobno USAID-u u Bosni i Hercegovini, Američka organizacija za međunarodni razvoj i američko veleposlanstvo u toj zemlji promoviraju spot koji se također referira na poplave, reakciju vlasti i predstojeće izbore. 45.000 uništenih i oštećenih domova, 120 oštećenih škola i vrtića, 90.000 raseljenih ljudi, a vladine institucije povodom toga nisu učinile gotovo ništa. Glasaj ili trpi. Nedjelja, 12. oktobar. Predsjednik SDP-a Bosne i Hercegovine Zlatko Lagumdžija kaže da se može složiti sa brigom dužnosnika američkog veleposlanstva što pomoć žrtvama od poplava u Bosni i Hercegovini nije bila pravovremena i što nije stigla do svih onako kako se očekivalo. Ali je na svom blogu također odgovorio: "Nažalost, zaboravili su spomenuti i to da se mi u Bosni i Hercegovini nismo borili samo protiv poplava, nego i protiv birokratskih nepogoda koje su generirane činjenicom da imamo najsloženiji politički sustav sa 13 nesinkroniziranih razina vlasti i sa velikim problemom preklapanja mjerodavnosti. Bilo bi fair da su podsjetili javnosti na to kako je taj sustav u Daytonu napravljen. No ono što kao ministar vanjskih poslova smatram nečuvenim iskakanjem iz diplomatskih normi ponašanja jeste potpuno izvrtane činjenica kako bi se potkrijepio opasan i pogrešan narativ da su svi političari u Bosni i Hercegovini isti i usto nesposobni", napisao je Zlatko Lagumdžija. Gost u studiju Al Jazeere je Zekerijah Smajić, novinar, publicista i politički analitičar. Dobrodošli. Hvala. Recite nam, gospodine Smajiću, na početku, biste li ovo okarakterizirali kao izravno američko uplitanje u predizborni ciklus? Je li tako nešto uopće uobičajeno? Uobičajeno nije, a jeste direktno uplitanje u predizborni ciklus i tako bi se ocijenilo u svakoj drugoj zemlji, ne samo u Bosni i Hercegovini. Bečkim konvencijama o diplomatskim odnosima je utvrđeno što rade diplomati u zemlji primateljici. To diplomati jako dobro znaju, pogotovo što i ovi koji sjede u Sarajevu, a iz SAD-a su, nisu diplomati bez karijere. Je li to ovaj tekst konkretno onda dio kao dijelo lokalnih američkih dužnosnika u Bosni i Hercegovini ili je to doista stav SAD-a? Nikako to ne bi moglo biti zapravo dijelo lokalnih, zapravo lokalnih diplomata iz SAD-a u Sarajevu. To je naravno preneseni stav zvaničnog Washingtona, tako bi zapravo trebalo da bude. U protivnom, ako je to samovolja dvojice spomenutih predstavnika američke vlasti ovdje, uključujući USAID koji je također američka agencija za razvoj i pomoć, u tom slučaju će oni trpiti sankcije, u to sam više nego uvjeren. To dakle još uvijek nije utvrđeno, a je li utvrđeno kome je poruka bila namijenjena? Glasačima ili političarima? Za mene je utvrđeno, ja mislim definitivno da diplomati iz SAD-a u BiH ne rade samovoljno ništa, pa ni u vrijeme predizborne kampanje. I drugo, ne rade to oni samo sada, nego rade skoro 20 godina. Znači, godinama sam se kao novinar pitao da li je to moguće. Na kraju, jedan od ključnih principa međunarodnih odnosa i diplomacije jeste i reciprocitet. Prema tome, što bi se dogodilo kada bi ambasador Bosne i Hercegovine u Washingtonu se uplitao recimo u nedavne izbore u Americi za predsjednika i umjesto da je zagovarao, ne znam, glasače da glasaju za demokrate, zagovarao i da idu za republikance, dokazujući da su ovi drugi bili loši. Bilo kako bilo, mislite li da će biti efekta?
Nisam siguran, naprosto zbog toga što je biračka baza u Bosni i Hercegovini vrlo specifična. Neću reći da je ona neuka izborima i izbornoj demokraciji, a rekao bih zapravo da su više pod strahom koji traje od završetka rata, koji je generiran također godinama pod stalnim izgovorom da i može biti gore. Ako nas ne bude, dakle, ovih koji vrše sada vlast. I, nažalost, to je imalo svog učinka i to će imati učinka i na ovim izborima. Ako je ovo pod upitnikom stav SAD-a, kakav je onda stav Europske unije? Europska unija naravno nije Amerika. Amerika je predsjednička država, znači predsjednik ima vrlo jake ingerencije. Vlasti državne imaju jake ingerencije. Država je dobrovoljni savez, a Europska unija je savez, dobrovoljni savez pojedinih država u kojem sva pitanja iz međunarodnih odnosa, a Bosna je uključena u međunarodne odnose kada je u pitanju Europska unija, dakle, moraju se donositi konsenzusom. Imajući u vidu broj zemalja članica Europske unije i potpuno divergentnu ponekad međunarodnu politiku i strateške prioritete pojedinih članica Europske unije, pretpostaviti je da se nikada ne bi moglo dogoditi da Europska unija uradi ovo što se sada događa posredstvom Washingtona. Znači, Europska unija niti može, niti želi sudjelovati u predizbornoj kampanji u Bosni i Hercegovini, a još jedan razlog za to postoji, zato što je trenutno u Briselu u ovoj fazi sada veliko spremanje. Dosadašnja komisija se pakuje da odlazi u novembru, a dolazi nova koja se priprema za preuzimanje svojih portfolija i raspored dužnosti. Prema tome, oni imaju uz Ukrajinu i druga krizna žarišta u svijetu doista mnogo veće prioritete. A osim toga, ni sam Ustav Europske unije dopušta tako miješanje unutrašnje stvari. Možete li proniknuti donekle u to što se moglo promijeniti u tome pa da Amerika tako javno istupi, barem taj dio američki? Nikad do sada to nisu činili, čak ni u slučaju Sejdić Finci. Vidite, ima jedna stara izreka koju je isto rekao jedan stari diplomat. Ambasador je dobar čovjek koji je poslan u drugu državu da laže za dobrobit svoje zemlje. Ovim ne želim nikoga uvrijediti, ali mislim da je to jedna dnevno-politička zapravo predstava u kojoj se želi na neki način osvijestiti biračko tijelo da izađe na glasanje. U tome nema ništa loše. I da pače, čak šta više, sam slogan je legitiman i on je podsticajan u ovom spotu koje smo malo čas vidjeli. Jer definitivno abstinencija od izlaska na izbore u Bosni i Hercegovini je dramatična, imajući u vidu stanje u zemlji kakvo je. Jer može se opravdati, recimo, nekome u Belgiji da ne izađe u izbore, na izbore ili Luksemburgu, gdje institucije vlasti rade svoj posao, nove, bile stare, nove. Bile stare ili nove. Međutim, u Bosni i Hercegovini definitivno trebaju radikalne promjene. A jedini način da do promjena u vlasti dođe su izbori. Mi ne možemo to realizirati putem puča, vojne diktature ili na neki drugi način, jer smo dio evropskog kontinenta, jer smo demokratski dio svijeta i mislim da je to jedini način da se iđe na izbore i da se dizajn, odnosno za okruživanjem na listićima, kaže ne ovima ili da ovima ili birati nekog drugog. Da se izrazi volja. Kako ocjenjujete dosadašnji tijek kampanje? Osobito me zanima ovaj dio priče sa pogrešno poslanim listićima glasačkim. Dosadašnji dio kampanje je u stvari očekivano ispitivanje protivnika, pipkanja terena i priprema za finiš. Ne očekujem da će biti dramatičnih iskakanja iz kodeksa izbornog, naprosto zato što su ojačale institucije kontrole, nadzora izbornog sistema i tako dalje u Bosni i Hercegovini, ali zbog toga što mislim da jedni drugima su već rekli sve što su mogli. Što se tiče ovih listića, nije to prvi put, iako je u CIK-u to danas rečeno da jeste. Zapravo, mi novinari znamo da to nije prvi put, da se manipulira, ali u ostalom, taj izborni inženjering je sastavni dio izbornog procesa. Prema nekim podacima do kojih sam ja prije nekoliko dana došao, 30% rezultata na svakim izborima donosi izborni inženjering. Prema tome, to je jedan dio toga. Naravno, kod nas se sve, pa i ovo događa u nekim serijskim omjerima, tako da smo mi zemlja čudesa, pa i ovo je jedno od tih. Što onda možemo očekivati još do kraja kampanje i možete li ikako predvidjeti ishode izbora? Kako se bude bližio, znači 12. oktobar, naravno da će izborna kampanja postajati sve žešća, međutim ovdje ima jedna olakšavajuća ili otežavajuća okolnost, zavisi kako je ko gleda, a to je već što se dogodilo osvajanje medija. Znači, glavne političke partije su zauzele svoje medije i oni vode svoju kampanju preko svojih medija. Tako da mi zapravo nećemo ni do 12. oktobra doživjeti opšte nacionalnu predizbornu kampanju. Ona će biti segmentirana medijski prema vlastitim medijima i teritorijalno prema biračkom tijelu na koje se cilja. Rezultat, ja sam slobodan ustvrditi, neka mi se oprosti na toj prognozi, ali mislim da ćemo se vratiti 18 godina unazad i da će rezultat biti kao 96. Loše prognoze, ali hvala vam lijepo na vremenu izdvojenom za Al Jazeera. Naš gost bio je
ponili politički analitičar Zekerijah Smajić.